Draga braćo i sestre u Isusu Kristu, dragi prijatelji, dragi posjetitelji, svi vjernici crkve St. Albans u Melbourneu i svi vi koji ćete ovo gledati, želim vam srdačan pozdrav i obilje Božjih blagoslova. Nekoliko godina je prošlo od mog zadnjeg posjeta Melbourneu i crkvi St. Albans, za koju me vežu jako lijepe uspomene. Nažalost, ovoga puta se obraćam vama koji ste vjernici, posjetitelji te crkve, a kao što sam rekao i svima vama koji ćete ovo gledati, ne uživo, nego na ovakav virtualan način preko kamere, zbog, nažalost, situacije u kojoj se cijeli svijet nalazi, a posebno, nažalost, cijela Viktorija. Tema koju sam izabrao za naše današnje proučavanje, vjerujem da ćete je naći vrlo značajnom i suvremenom. Tema je to koja se tiče svih nas, koja se tiče našeg osobnog odnosa prema Bogu, našeg razumijevanja Božje volje, Božje pravednosti i Božje milosti, našeg razumijevanja i shvaćanja Božjeg ophođenja sa svima nama. No da ne bih dalje duljio, uputimo jednu kratku molitvu Bogu na samome početku. Pomolimo se. Dragi Oče i Bože, iz sveg ti srca hvala na tvoje milosti, ljubavi, zaštiti i hvala ti na ovoj prilici koju imamo da možemo tvoju riječ proučavati. Pomozi nam da možemo ispravno razumjeti i te divne istine i primijeniti u našem svakodnevnom životu. Na uslišenju molitve mi ti sveg srca zahvaljujemo u ime Kristovo. Amen. Biblijski tekst koji je Martina Lutera na određeni način nagnao da započne cijelu reformaciju i uzburka cijeli kršćanski svijet. Biblijski tekst koji je za 180 stupnjeva okrenuo njegovo razumijevanje božanske milosti, božanske pravde, je tekst iz poslanice Rimljanima iz prvog poglavlja 17. redak, koji kaže da će pravednik od vjere svoje živ biti. Način na koji ga je Martin Luther shvatio je upravo onaj način na koji ga je apostol Pavao tamo zapisao, a to je da nitko od nas nikakvim dijelima ne može niti mrvicu doprinijeti svom spasenju ili spasenju nekog drugog. Dotičan tekst nalazi se na tri mjesta u Novome Zavjetu. U Rimljanima, prvom poglavlju, 17. stihu, u poslanici Galačanima, također od apostola Pavla, u trećem poglavlju, 11. stihu, poslanica Galačanima se u Novom Zavjetu inače nalazi nakon poslanice Rimljanima. Imamo Rimljane, imamo prvu i drugu Korinčanima i onda su Galačani. Međutim, Galačani su najvjerojatnije najstarija i prva novozavjetna knjiga. Znači, kronološki nastali su prije poslanice Rimljanima. Rimljanima 1.17, kao što smo rekli, Galačanima 3.11 i Hebrejima 10. poglavlje 38. redak. Pravednik će od vjere svoje živ biti. Sva ta tri puta značenje teksta identično. Samo božanska milost. Božje milosta koja će nas spasiti od naših grijeha. Ne naša pravda, nikakva dobra djela, nikakve pokore i sl. Način je to na koji je biblijski tekst upotrijebio i razumio apostol Pavao. Način je to na koji ga je Martin Luther, veliki reformator, primijenio. I to je također i način na koji ga svi mi danas također primjenjujemo i upotrebljavamo.
Međutim, što ukoliko vam kažem da je izvorno značenje tog teksta potpuno drugačije? A izvorno značenje, drugim riječima, izvorni tekst se nalazi u starozavjetnoj knjizi proroka Habakuka. Da bismo vidjeli koji je pravi smisao, koje je pravo razumijevanje dotičnog teksta, najprije ćemo ga pročitati tamo gdje je i zapisan. A nalazi se, kao što sam rekao, u knjizi proroka Habakuka, u drugom poglavlju, četvrtom retku. I tekst glasi ovako. Biblija, inače, koju ću danas upotrebljavati, je Biblija u prijevodu kršćanske sadašnjosti. Gle, propada onaj čija duša nije pravedna, a pravednik živi od svoje vjere. Habakuk, drugo poglavlje, četvrti redak. Na prvi pogled, kada pročitamo ovaj tekst, ovako izoliran, nema nikakve razlike u značenju i primjeni od onog značenja i primjene koju ima apostol Pavao, koju ima Luter, koju imamo svi mi danas. Međutim, kada pogledamo cijeli kontekst u kojem se ovaj tekst nalazi, vidjet ćemo da je zapravo značenje izvorno, originalno značenje drugačije. Da bismo sve to vidjeli, moramo prvo krenuti sa proučavanjem knjige proroka Habakuka od njezina početka. Čitamo prvo poglavlje od prvog stiha nadalje. Proroštvo koje vidje prorok Habakuk. Dokle ću Jahve zapomagati, a da ti ne čuješ? Vikati k tebi nasilje, a da ti ne spasiš? Zašto mi nepravdu iznosiš pred oči? Zašto gledaš ugnjetavanje? Pljačka je i nasilje preda mnom. Raspra je razmirica bijesni. Zakon je izgubio snagu, a pravda se ni na čas ne pomalja. Da, zlikovac progoni pravednika. Pravo je stoga izopačeno. I ovdje ćemo sada stati. Pročitali smo prva četiri stiha iz prvog poglavlja knjige proroka Habakuka. Prorok Habakuk, takozvani mali prorok, ne zbog svoje tjelesne visine, nego zbog veličine knjige. Mali proroci se inače u Starom Zavjetu nazivaju proroci koji se nalaze nakon knjige proroka Daniela. Od Hoše do Malahije. 12 knjiga. Jedna od njih je i on. Mi ne znamo puno o Habakuku. Međutim, ono što su biblijski teolozi, skolari, povjesničari uspjeli otkriti na temelju same knjige, na temelju vanbiblijskih izvora, je da je Habakuk živio prije babilonskog kralja Nabukodonozora i babilonskih osvajanja Judeje i Jeruzalema. Drugim riječima, Habakuk je vjerojatno živio i prorokovao, i ova knjiga je otprilike između 640. i 620. godine prije Krista. U vrijeme kada je u Judeji vladao dobri kralj Jošija. Ono što Habakuk govori na početku svoje knjige, govori iste stvari za koje vjerujem mnogi od nas prije ili kasnije postave pitanje. Bože, pogledaj ovo silno nasilje.
To nema smisla. Dokle ćeš to gledati? Pravednik stradava. Biva pljačkan, ugnjetavan, ubijen. A nepravednici napreduju. Bože, Bože, kako možeš? Dokle ćeš ovo dopuštati? Habakuk postavlja ta pitanja. Nije mu jasno. Biblija inače govori da je Jošija doista bio kralj po Božjem srcu. Međutim, bez obzira što je Jošija bio bogobojazan čovjek, čovjek koji je pokušao vratiti stanovnike Judeje i građane Jeruzalema natrag Bogu, koji je sve činio da ugodi Bogu, nažalost, nije uspio svojim primjerom okrenuti srca drugih i dijela drugih koji su živjeli u njegovo vrijeme. Njegovih sunarodnjaka, njegovih podanika. Nepravda je bila očita na svakom koraku. Pljačka, bezakonje. Zvuči poznato. To je nešto što gledamo svaki dan. Gledamo kriminalce kako slobodno hodaju ulicama. Kako nitko ništa ne može. Gledamo jadne, nevine ljude koji pokušavaju dići svoj glas protiv nepravdi kako bivaju ubijeni, kako nestanu s lica zemlje. I svi se mi pitamo i vapimo Bogu, dokle? Habakuk to upravo čini. Bože, pa dokle ćeš to raditi? Dokle ćeš dopuštati ovakvu nepravdu? Zanimljivo je što Bog radi. Biblija ne govori i ne opisuje tako često Božje reakcije na ljudska zapomaganja. Job je jadikovao, pitao se, Bože, zašto me sve ovo snašlo? Pa ja sam tebi bio vjeran. Međutim, Bog nije odgovarao. I nije odgovarao dosta dugo. Job je Bogu ostao vjeran. Međutim, mi ne vidimo na temelju njegove knjige da je on ikada dobio odgovor zašto mu se sve dogodilo što mu se dogodilo. Međutim, u knjizi proroka Habakuka Bog odgovara. Habakuk, Boži sluga, vapi Bogu, zapomaže, moli se, ustrajno. I Bog odgovara. Međutim, taj odgovor nije onaj kakvog je Habakuk tražio i očekivao. Čitamo od 5. stiha u prvom poglavlju iste Habakukove knjige. Obazrite se na narode. Pogledajte. Čudite se. Zapanjite. Jer u vaše dane činim djelo u koje ne biste vjerovali da vam ga tko ispriča. Da. Evo. Dižem Kaldejce, narod divlji i naprasit, što nadire širom zemlje da obitavališta otme tuđa. On je strašan i jezovit. Od njega samog izlazi njegovo pravo i njegov ponos. Konji su mu brži od leoparda, hitriji od vukova uvečer. Jahači mu poskakuju, stižu iz daleka, ustremljeni ko orlovi, da plijen proždru. Svi će doći rad grabeža. Lica im žegu ko istočni vjetar. Grabe roblje
kao pjesak. Taj se narod kraljevima ruga, podsmjehuje knezovima, poigrava se svim utvrdama, nasipa zemlju i zauzima ih. Tad se ko vjetar i okrenu i ode, zlikovac komu je snaga Bog postala. Da li vidimo kakav je Božji odgovor? Habakuk se žali. Bože, pogledaj ovu nepravdu. Pogledaj sve ovo što se događa. Pa kako, Bože, možeš to dopuštati? Pa ti si pravedan, pa ti si milostiv. Dokle ćeš ovo sve gledati? I Bog odgovara. I očekujete da će Božji odgovor biti: ne brini ništa, dijete moje drago. Sve će biti u redu. Međutim, ne. Božji odgovor je: ti se buniš na ovo sve? Smeta ti nepravda? Smeta ti bezakonje? Ček da vidiš što ću sada poslati. Buniš se na nasilje? Čekaj da vidiš kako ću nasilje tek sad poslati. Buniš se na nepravdu? Ho, ho, ho! Tek ćeš je sad vidjeti. Bog opisuje koga će poslati. Kaže Kaldejce. Kaldejci, to je drugo ime za Babilonjane. Babilonsku vojsku. Bog kaže: njih ću poslati. Nitko im ništa ne može. Što god žele, napravit će. Roblje uzimaju. Sve uništavaju. Bunio si se za ovo? Ček da vidiš što tvoju zemlju tek čeka. Božji odgovor ovdje na određeni način podsjeća me na onu poslovicu: pazi što tražiš jer moglo bi ti se dogoditi. Habakuk se buni na nasilje koje gleda, na nepravdu koje svjedoči, a Bog mu kaže: bit će toga puno više. Ne brini ništa. I naravno, Habakuk sada kao da se kaje. Možda nisam trebao. Kome je vuko za jezik? I čitamo dalje sada. Opet njegovo zapomaganje. Drugim riječima, kao da pokušava Boga umilostiviti. Kao da pokušava na određeni način djelovati na Božji razum. Na njegovo shvaćanje. Čitam od 12. retka u prvom poglavlju. Nisi li od davnih vremena Jahve, Bože moj, sveće moj, ti koji ne umireš, ti si Jahve podigao ovaj narod radi pravde, postavio ga stijeno da kažnjava. Prečiste su tvoje oči da bi zloću gledale. Ti ne možeš motriti tlačenja. Zašto gledaš vjerolomce? Šutiš kad zlikovac ništi pravednijeg od sebe. I ovdje možemo zapravo i stati. Pa Bože, pa jest, moj narod je pun bezakonja. Jest, pravda ovdje ne postoji praktički. Nepravda na svakom koraku. Bezakonje na svakom koraku. Uništavanje, ubojstva na svakom koraku. Ali, pa ipak je to moj narod. To je tvoj narod, Bože. Pa zar ćeš poslati nešto gore? Pa ne može to, Bože dragi, od tebe doći. To je razgovor kojeg Habakuk vodi sa Bogom. I onda
dolazi drugo poglavlje. Čitam od prvog stiha. Stat ću na stražu svoju, postavit se na bedem, paziti što će mi reći, kako odgovorit na moje tužbe. Prije nego što nastavimo dalje, znači ovdje je Habakuk sada spreman na presudu. Praktički kao da se nalazi na sudu. Što imate reći u svoju obranu? I on govori, i buni se, i moli za milost, moli za pravdu i moli za milost. Za razumijevanje, pa ovo, pa ono, pa Bože, pa molim te. Ali zna, što god on mislio, što god on htio, Božje je zadnje. I on kaže, spreman sam sada čuti Božji pravorijek. A pravorijek dolazi od drugog retka. Tad Jahve odgovori i reče, zapiši viđenje, ureži ga na pločice, da ga čitač lako čita. Jer ovo je viđenje samo za svoje vrijeme. Ispunjenju teži, ne vara. Ako stiže polako, čekaj. Jer odista će doći i neće zakasniti. I onda četvrti redak, kojeg smo čitali. Gle, propada onaj čija duša nije pravedna, a pravednik živi od svoje vjere. Bog odgovara Habakuku. Čekaj, smiri se. Zapiši riječi ovog viđenja. Kaže, zapiši viđenje. Ureži ga na pločice. Da ga čitač lako čita. Jer ovo je viđenje samo za svoje vrijeme. Ispunjenju teži ne vara. Čitam ponovo. Ako stiže polako, čekaj, jer odista će doći i neće zakasniti. Zanimljivo je, ako pogledamo određene propovjedi, određene tekstove koje su nastali kasnije i unutar naše crkve, puno propovjedi koje ste čuli i koje sam čuo, ovaj treći redak obično se upotrebljava, znači, ako stiže polako, čekaj, jer odista će doći i neće zakasniti. Ovi tekstovi, ove riječi se upotrebljavaju za proročanstvo, kao proročanstvo o Kristovom drugom dolasku. Krist će doći. On ne kasni. Ako se i čini da kasni, on ne kasni. On sigurno dolazi. Međutim, tekst koji se ovdje nalazi uopće nema veze sa Kristovim dolaskom. Ni jedna jedina misao ovdje nije povezana sa Kristovim dolaskom. Tekst koji je ovdje zapisan, Božje riječi koje su ovdje zapisane, koje Bog izgovorio, a Habakuk zapisao, govore o viđenju. Zapiši viđenje. Koje viđenje? Pa viđenje koje Bog dao o Kaldejcima. Viđenje da će Kaldejci, Babilonjani doći. Da će uništiti sve. Zapiši to viđenje. Sigurno će doći. Ako i kasni, ili čini se da kasni, ne brini se ništa. Doći će. Ispunit će se sve ono što sam rekao. To je značenje ovog teksta. Kao što sam rekao,
ništa u ovom tekstu nema veze sa Kristovim dolaskom. Viđenje koje se ovdje spominje, o kojemu Bog govori, ako pogledamo cijeli kontekst, je samo i jedino za viđenje o babilonskom uništavanju, o onome što će se dogoditi, što će se zasigurno dogoditi u neko vrijeme u budućnosti. Bog ne govori kada. Iz povijesti znamo da se sve to dogodilo nekoliko desetljeća kasnije. Da li je Habakuk bio živ u to vrijeme da sve to vidi, mi ne znamo. Od njega imamo samo ove riječi, ovu knjigu. Tri kratka poglavlja. Znači, ovo je viđenje, čitam ponovo, samo za svoje vrijeme. Ispunjenju teži, ne vara. Ako stiže polako, čekaj. Jer odista će doći i neće zakasniti. Bog kaže, ako ti se i čini da će kasniti, neće zakasniti. Ne brini se ništa. Svaka riječ koju sam rekao, zbit će se. Ispunit će se. I onda, nakon svega toga, dolazi četvrti redak. Naravno, u tom kontekstu, u ovom posebnom kontekstu, u pravom izvornom kontekstu i značenju knjige proroka Habakuka, četvrti redak znači nešto posve drukčije. Gle, propada onaj čija duša nije pravedna, a pravednik živi od svoje vjere. Habakuk, drugim riječima, Bog preko Habakuka, ovdje ne govori da će svi oni koji se uzdaju Boga, u Božju milost, biti spašeni. Da djela, nikakva djela, ne mogu ništa pridonijeti našem spasenju. Samo božanska milost. Četvrti redak ovdje ne govori o tome. U ovom kontekstu, kontekstu knjige proroka Habakuka, činjenica da će pravednik živjeti od svoje vjere označava osobu koja će izbjeći babilonsko uništenje. Pravednik ovdje je onaj koji se uzdao u Boga i koji će svoju dušu, svoj život spasiti, izbaviti od babilonske odmazde, od babilonskog uništenja, od babilonske pljačke i svega onog što će se dogoditi nekoliko desetljeća nakon što je ovo zapisano i rečeno. To je, draga braće i sestre, dragi prijatelji, izvorno značenje četvrtog stiha u drugom poglavlju knjige proroka Habakuka. I naravno, kada čitamo ove riječi, kada razmišljamo o izvornom značenju, svi se mi moramo iskreno zapitati, da li se slična stvar događa ponekad i nama? Propovijedao sam ovu temu više puta prije 2017. godine. Nekoliko puta. I razumijevao sam je na jedan način. A onda 2017. godine moj jedini brat, Frederik, Fredi, jedini i mlađi od mene, 13,5 mjeseca mlađi, je umro. Nakon punih 8 godina borbe
sa rakom koštane srži umro je. 12 dana prije svog 46. rođendana. Stotine ljudi, tisuće čak, iz raznih krajeva svijeta, su se molile za njega. I bilo je trenutaka kada je njegova bolest odlazila i otišla u remisiju. Kada su simptomi praktički nestali. Kada se dobro osjeća. I kada su ljudi, uključujući mene, uključujući moje roditelje, slavili Boga. Hvala ti Bože. To je predivno. Međutim, bolest se vratila. I vraćala se. Terapija je. I opet molitve. I opet agonija. Svega toga. I nadate se, i nadao sam se, da će se uvijek nekako pronaći neka terapija, neka dodatna terapija, kao što je do tada i bilo. Da će se Bog pobrinuti da on nastavi živjeti. Znam da to nije bio život kakvog je moj brat želio. Kakvog sam ja želio, kakvog su moji roditelji željeli. I godinu dana prije smrti, čak manje od godinu dana prije smrti, počeo pisati knjigu. Knjigu o Isusu Kristu. Tajna Isusovog identiteta. U jednom trenutku, u toku 2017. godine, koncem svibnja i početkom lipnja, bilo je jasno da su mu dani odbrojani. Knjigu još nije završio. Ustrajno se molio Bogu da mu da snagu, da mu da razum, da mu produlji život, da knjigu završi. Moj brat je bio uvjeren da će Bog to napraviti. Bio je 100% siguran. Mnogi su se molili za to koji su znali. Nažalost, nije ju uspio završiti. Na samrti, dan prije njegove smrti, u subotu 22.7.2017. tijekom posljednjeg razgovora sa njime, kada mi je iz bolnice, uz roditelje koji su bili pored njega, kada mi je tihim glasom rekao, nisam završio knjigu. Ja sam mu sa suzama u očima rekao, ja ću to napraviti umjesto tebe. Obećao sam to jedinom bratu, premda nisam imao pojma kako ću to napraviti. I bez obzira što je Freddy bio takav bogobojazan čovjek, vjeran do samoga kraja, umro je tužan. Jer nije završio knjigu o najdražoj osobi koju je ikada upoznao, Isusu Kristu. Uz Božju pomoć to sam ja uspio kasnije napraviti. I knjiga je u listopadu 2018. godine konačno izdana. Zašto sve ovo govorim? Teško mi je obuzdati emocije dok sve ovo pričam. Jer ponovo proživljavam tu bol, taj gubitak. Puno sam ljudi sahranio kao pastor. U 24 godine službe. Zapravo počeo sam sahranjivati, nažalost, još kao student teologije. Ne znam broja
broja koliko sam ljudi pokopao. I gledao sam tugu. Gledao sam te majke, muževe, žene, braću, sestre, kako plaču, kako jecaju. I razmišljao sam, razumijem kako im je. Pojma nisam imao. Tek kada mi je brat otišao, shvatio sam kolika je to bol. I sve te molitve i pitate se, pa Bože, zašto? A nikada neću zaboraviti niti taj trenutak kada sam došao iz Australije u Hrvatsku, u Pulu, na pogrebi, i znate da se to baš neće dogoditi. Bog može učiniti sve. Ali nekako sam mislio, kako bi bilo lijepo da u toj najvećoj tuzi, kada on treba biti pokopan, kada lijes treba biti spušten u zemlju, da Bog sada njega digne u život. Kako bi to svjedočanstvo bilo? Nije se dogodilo. Koliko puta, iskreno sada, svi vi koji ovo sada slušate, gledate, ste imali slično iskustvo. Molili ste se za jednu stvar. Mislili ste, ma to mora biti Božja volja. Tražili ste Božji odgovor. I onda je Bog odgovorio. Ali to nije bio odgovor kakav ste željeli, kakvog ste očekivali. Da pače. Bog je odgovorio na takav način da je odjedanput sve krenulo nizbrdo. Ili se barem vama, nama, činilo da sve ide nizbrdo. I ništa nije imalo smisla. Budimo iskreni i priznajmo da smo svi mi barem jedan put iskusili i doživjeli tako nešto. Kada nam se vjera ljuljala, kada se naše shvaćanje i povjerenje u Boga toliko uzdrmalo, da smo se pitali, pa ima li ovo smisla? Tamo u rujnu 2017. godine u Zagrebačkoj crkvi na prilazu, najvećoj crkvi, adventističkoj crkvi u Hrvatskoj, u Zagrebu na prilazu, bila je jedna kratka služba u spomen na život mog brata, koji je tada već 2 mjeseca bio mrtav. I pastor crkve, Dario Kovačević, upotrijebio jednu zanimljivu ilustraciju koja je mene, koji sam propovijedao odmah nakon njega, odjedanput mi je sve došlo u jednu novu svjetlost, donijelo. Spomenuo je kao da je ovo nekakva šahovska partija. I doista kada pogledamo šahovske partije, šah, svi vi koji ste igrali šah, koji znate šah, makar nešto. Ja Bogu hvala znam nešto malo više. Krivac, moj tata. Naučio me šah kada sam imao samo 3 godine. I nekada kada gledamo profesionalce, velemajstore, kako igraju, određeni potezi koji će oni napraviti nama, koji bez obzira na svoje znanje, ipak smo amateri, nemaju smisla. Jedna takva partija
zbila se, mislim, 1999. godine. Između bugarskog velemajstora Topalova, koji je bio jedan od najboljih šahista u to vrijeme, i legendarnog Garija Kasparova. Gari Kasparov se inače smatra za jednim od najboljim, ako ne i najbolji, šahist svih vremena. Njegov kvocijent inteligencije je inače, ukoliko pogledate na Googleu, preko 190. Einsteinov je bio niti 170. Od Garija Kasparova preko 190. I ta partija je bila posebna po tome što je Gari Kasparov kasnije nazvao da mu je to najbolja, zasigurno najbolja šahovska partija koju je ikada odigrao. Pazite, Gari Kasparov igra protiv velemajstora iznimne snage. Partija je podjednaka. I u jednom trenutku svi oni koji gledaju partiju su osupnuti. Jer Gari Kasparov vuče potez kojeg nitko nije vidio. Niti Topalov koji sjedi preko puta, niti svi oni koji su partiju gledali. Gari Kasparov daje top. Tek tako. Žrtvuje ga. Za što? Za pješaka. Nastoje tajac. Prava konsternacija. Što je ovo? Par poteza kasnije, Gari Kasparov žrtvuje i konja. Kao da mu top nije bio dosta, daje i konja. Nitko u tom trenutku još nije vidio ništa. Jedini koji je vidio što će te na prvi pogled apsolutno besmislene žrtve donijeti, bio je Gari Kasparov. Potez za potezom. Tako je partiju doveo u situaciju da je Topalov morao predati. Vidio je ono što nitko drugi u tom trenutku nije vidio. Nitko. Kada pogledamo Boga i ukoliko upotrijebimo ovu ilustraciju sa šahom, sa Kasparovom, možemo reći da je Bog najbolji šahist svih vremena u cijelom svemiru. Ponekad određeni potezi koje on napravi nama izgledaju besmisleno. Međutim, Bog zna zašto je to napravio? Nama se čini kao žrtva. Kao što je Kasparov žrtvovao. Svi sa strane gledaju što je ovo. I naravno pitanja. Je li vidio? Pa, je li ovo ima smisla? Je li pogriješio? Grubi previd. Bog ne griješi. Prorok Izaija kaže da Bog od početka vidi kraj. Mi smo ti koji smo ograničeni vremenom. Imamo početak i imamo kraj. Bog nema početak, nema kraj. Vrijeme, on je iznad vremena. On je stvorio vrijeme. Okolnosti, on upravlja okolnostima. Znate onu poslovicu, ako Bog zatvori negdje vrata, onda otvori ovdje prozor. Ma ja mogu reći, ako Bog zatvori negdje vrata, on neće otvoriti samo prozor. On će srušiti kompletno cijeli zid i zidove i napravit će takav prolaz nakon nekog vremena da ćemo se svi mi pitati i zapravo čuditi i reći, Bože, pa ti si nevjerojatan. Da.
bit će situacije u našem životu koje će na prvi pogled izgledati besmisleno. Molit ćemo se Bogu ustrajno, a odgovora neće biti. Međutim, Isus Hrist je rekao, u 24. poglavlju Evanđelja po Mateju, Isus Hrist je rekao, govoreći o događajima koji će prethoditi njegovom dolasku, kaže, ali koji ustraje do kraja, bit će spašen. Nemojmo odustati. Možda neke stvari ne razumijemo sada. Posve je normalno, jer na kraju krajeva, Bog je Boga, nismo mi. Bog sve zna. Za Boga nema iznenađenja. On od početka javlja kraj. Unaprijed javlja što se još zbilo nije. I Bog je milostivi Bog. On je pravedan. On je milostiv. I on željno čeka da se vratimo njemu. I sve će napraviti da nas dovede k sebi. Jer on zna da najbolja stvar koja se nama može dogoditi, najbolja stvar koja se meni može dogoditi, da živim vječno. Ako to znači da ću izgubiti sve na ovome svijetu, nek bude tako. Jer nagrada tamo gore, vječnost, nadilazi apsolutno sve na ovoj zemlji. Bilo kakvo zadovoljstvo, bilo kakvo bogatstvo, bilo kakav status, utjecaj ili slično. I to je upravo ono s čime želim sada i završiti. Poziv svima nama, ne samo vama, nego nama, meni, da vjerujemo u Božju riječ, da strpljivo čekamo njegovu volju. On zna što čini. Za njega nema iznenađenja. Pouzdajmo se u njega. Budimo s njime. I on će napraviti i učiniti, ispuniti svoju volju u njegovo vrijeme. A njegovo vrijeme je najbolje vrijeme. Pomolimo se Bogu. Hvala ti, Oče i Bože, na milosti, zaštiti. Hvala ti na riječi tvoje koje smo sada proučavali. Pomozi nam, Bože dragi, da možemo svoje pouzdanje staviti u tvoje ruke. Da budemo tvoji. Čak i ukoliko neke stvari ne razumijemo u tvom postupanju sa nama, pomozi nam da svoje nerazumijevanje i svoj razum stavimo na stranu. I da se čvrsto pouzdamo u tebe i tvoje obećanja. Ti si obećao da ćeš nas voditi i da ćeš nas izbaviti. I mi te to i molimo. I hvala ti što ćeš ovu molitvu i ispuniti i što si je već i ispunio. U ime Kristova. Amen. Još jednom želim srdačan pozdrav svima vama i neka vas sve, dragi Bog, obilno blagoslovi. Doviđenja.